različitih boje kose, boje očiju, različitih imena, vjeroispovijesti. Ovdje su branitelji Bosne i Hercegovine branili zajednički život, civilizaciju, čast. Na pragu 21. stoljeća spašavali su obraz svijeta. Mi nemamo čega da se stidimo, naša je obaveza da govorimo istinu i samo istinu. A ona je važna. Danas je 22. april, dan planete Zemlje, dan mjesne zajednice općine, mjesne zajednice Sokolović kolonija, ali i dan 3. bataljona 4. viteške motorizovane brigade. Danas obilježavamo dane odbrane Iliđa. Sjećamo se svih onih koji su na plemenitom putu dali svoje živote. Pozivamo sve prisutne da učinjem fatihe minutom šutnje ili na drugi primjeren način odamo dužno poštovanje svim šehidima i poginulim braniteljima Bosne i Hercegovine i svim nedužno ubijenim stanovnicima Iliđe i Sarajeva i Bosne i Hercegovine.